Ovogodišnji festival otvorit će velika sevdah pjevačica Mira Medunjanin i njen trio. Nakon nje nastupit će Jan Siegel i Mike Sponza, vrhunski europski blues gitaristi, pjevači i skladatelji. Drugu večer u petak 18. srpnja otvara Big Band Požega, jedan od tri najatraktivnija hrvatska orkestra sastavljen od 24 glazbenika, a koji izvodi popularne skladbe u jazz obradama. Šibenčani gosti potom će moći uživati u svirci skupine umjetnika okupljenih oko jazz basista Vladimira Samardžića iz Novog Sada. Zadnja večer festivala, tamo gdje vječno sunce sja. Subota 19. imamo makedonsku večer. Prvi bend je Kabadajas, to su četiri izuzetno iskusna glazbenika koji su svirali u svim značajnim makedonskim bendovima. Oni sviraju jazz, drum and bass, dubstep, sve umotano naravno u njihov tradicionalni makedonski prizvuk. Dakle, Đore Maksimovski na basu, Dino Milosavljević na bubnju, Zoran Kostadinovski na gitari i klarinetist Goran Bojčevski. Zvijezda zadnje večeri, a i zvijezda festivala općenito je Vlatko Stefanovski. Dakle, Vlatko Stefanovski trio 19. srpnja u subotu, prvi put na ovom festivalu. O Vlatku ne treba trošiti previše riječi, jedan od najboljih svjetskih gitarista u jazzu i roku, snimio Slebi Sol 13 albuma, u solo karijeri snimio ih preko 20. U veljači objavio kantautorski album Sir, S-I-R, koji će promovirati u Šibeniku. Od onih novosti koje bi izdvojio za ovu godinu, je simbolično povećanje ulaznice, znači cijena karte je do sad bila 40 kuna po večeri, sad će iznositi 50 kuna po večeri, s tim da moram naglasiti da će se paket ulaznica od znači tri festivalska dana, odnosno festivalska ulaznica, moći kupiti po cijeni od 120 kuna u pretprodaji. Karte će biti puštene u prodaju početkom svibnja. Uoči festivala bit će organizirano nekoliko warm-up koncerata, bit će angažiran jedan marširajući orkestar koji će po ulicama Šibenika jazz glazbom uveseljavati prolaznike.